treći kukuruzni labirint po redu, Posavskim Bregima na 1 hektar površine. Nova igra, uhvati zločinca i spasi Posavske Brege. Želimo nešto ostaviti našim generacijama, a ovakvi projekti kao što je Labirint u kukuruzu, koji je po treći puta u našoj predivnoj Zagrebačkoj županiji, pokazuje sinergiju svih dijelova destinacije, sugrađana, Kudova, ali naravno prije svega uklopljavanja destinacije i postavljanja održivnog načina promišljanja za našu turističku infrastrukturu. Prve dvije godine uzorak je bio Posavska narodna nošnja Hrvatice, koja je bila vezana uz župu Dubrovčak-Lijevi. Ovogodišnja nošnja vezana je za ovaj kraj, tako da opet jedan geometrijski uzorak i lokalni kud koji je izuzetno aktivan je ponosan što smo njihovu nošnju uzeli ove godine za uzorak. Nemamo ništa ovako slično na području Zagrebačke županije i zbog toga sam ponosna što smo jedinstveni u ovom dijelu, ali voljeli bi naravno kada bi i ostale destinacije percipirale da ruralni dijelovi destinacije moraju biti uključeni u promociju turističke infrastrukture i stvarati nekakve nove priče, jer ovakvi biseri donose prepoznatljivost naše destinacije. Prošlogodišnje iskustvo nam je pokazalo da preko 5000 posjetitelja koji su došli u posjet Labirintu, bilo individualno ili grupno, očekujemo i još veće brojke ove godine. Ove godine to na Posavskim Bregima, odmah uz društveni dom, i stvarno jedna vrhunska atrakcija koja za jako malo novaca, moram napomenuti, uz puno truda i zalaganja, živi sigurno 4 mjeseca, odnosno do kraja Bučijade, gdje mogu posjetitelji evo kroz 2 godišnja doba posjetiti. Kao što sam rekla, ovdje je blizu i parkiralište, može se nesmetano doći parkirati i obići bilo koji dan u tjednu.